Profesor dr. Besim Spahić, komunikolog, od klasičnih novinarskih predmeta, poslovno komuniciranje i konkretno PR i kreacija imidža sam predavao na mnogim fakultetima, ali u Sarajevu najprije i na likovnim akademijama što se tiče likovnog dijela i PR-a i reklame i tržnog i poslovnog komuniciranja. Pa odnosi s javnošću se najbolje mogu sažeti u misao da mi nismo ono što mislimo da smo, što bismo htjeli da budemo, nego smo ono kakvima nas vide drugi. I ako se bavimo bilo kojom djelatnošću, od privredne, društvene, političke, kulturne, umjetničke, nama je u interesu da nas drugi vide i da nas primijete. Ako nas ne primijete kao proizvođača, neće kupovati naše proizvode, ako ne steknu povjerenje u nas ili neću uspjeti kao slikar, kao pisac i tako. Pa PR menadžer faktički mora da zna sve što zna jedan dobar novinar u bilo kojem mediju, a PR menadžer, dakle, što znaju novinari u svim medijima. Dakle, sve ono što su novinarski žanrovi, pa kad je riječ o kulturi govora, govorni dio PR-a, kad je riječ o kulturi pisanja, dopisa, pisani dio, kad je riječ o copywritingu, dakle, kako napraviti dobru reklamu, kako tehničke podatke poljuditi da ljudi ih razumiju, da im bude to dostupno. To je jedna strana medalje. Drugo, mora imati komunikacijski šarm, mora imati ove sve pretpostavke. Ne može čovjek koji ima Sprachfelder, ne može čovjek koji ružno tehnički govori, ima neke smetnje, ne može čovjek koji loše piše jer onaj ko loše misli. Drugo, mora biti široko obrazovan i mora se operisati od svih predrasuda, a kod nas su vjerske, nacionalne, po imenima odmah dijelimo ljude, narode volimo, ne volimo, komšije volimo, ne volimo. To u PR-u nema, to se jednostavno preskače i mora biti filantrop, voljeti ljude i pogotovo voljeti klijente one za koje radi. Pa trendovi u PR-u su, nažalost, ono što je najnegativnije. Dakle, ljudi izmisle atomsku energiju, onda se ona pretvori u atomsko oružje ili hidrogensku bombu koja prijeti svijetu. Pa onda izmisle razne lijekove, onda se ispostavi da ti lijekovi imaju nus efekte. Dakle, PR se nažalost pretvorio u spinovanje, a spin doktor je onaj medijski manipulator koji je spreman da izmišlja priče, da pravi insinuacije, da skreće pozornost, da ono što ne valja predstavlja dobrim i da se bavi manipulacijama, da vara potrošače, da vara publiku, da vara narod. Pa krizno komuniciranje je najgore kada nastane, evo vidimo mi u Americi, najrazvijenijoj zemlji, ili sada u susjednoj Hrvatskoj, u ovom zadnjem ljetu koliko je bilo požara. I sada kako komunicirati s ljudima, kako objašnjavati, kako reći, šta reći, da li širiti paniku, da li smirivati ljude i tako dalje. Dakle, kad kriza nastane, mozak, strah je najjači instinkt samoodržanja i onda čovjek kaže on je izgubio razum. Dakle, ja lijepo sada pričam, krene zemljotres, to je već jedna kriza, ja prestanem govoriti, stane mi misao, ostati sabran, pribran, dostojanstven u profesionalnom smislu i saopštavati, priopćavati i sugerisati svojim pretpostavljenim rukovodiocima ako si PR menadžer ili ako se sam pojavljuješ, dakle da djeluješ konstruktivno, da ne nasjedaš na to da odmah kažeš kriv je taj i taj, jer mediji sude prije suda, da se nikad ne desi da nekoga ko je tek optužen da ga već ti proglasiš ratnim zločincem ili kriminalcem i tako dalje i tako dalje. Pa savjet je da vrhunski savladaju profesiju kojom se bave, da vrhunski savladaju firmu za koju rade. Dakle, ja ne mogu raditi PR menadžer u tvornici duhana i da ništa ne znam. Ja moram sve znati od proizvodnji duhana, o nabavci duhana, o proizvodnji cigareta, o svjetskom tržištu i da uvijek mogu iz šuba, što kažu, iz malog prsta izvaditi neki dobar komparativni podatak i tako dalje. Dakle, posvetiti se toj profesiji i sebe prepoznati u toj profesiji i kad je najgore i u onom kriznom komuniciranju, da tada najbolje funkcioniraš kao profesionalac.